Hrvatski je Sabor sa 137 glasova donio odluku o samoraspuštanju, koja na snagu stupa 15. srpnja. Protiv je glasovalo dvoje zastupnika, a jedan je ostao suzdržan. Stranka Održivi razvoj Hrvatske, ORAH, poručila je zastupnicima da prestanu misliti na fotelje. Nije problem ako ne funkcionira vlada, ali je problem ako je glavna preokupacija ljudi koji obnašaju vlast, raspodjela fotelja, taktiziranja oko smjena, tko će koga smijeniti, tko će koga izbaciti iz većine, tko će formirati neku imaginarnu većinu. U ovom trenutku pate svi gospodarski i razvojni sektori Republike Hrvatske, napominju iz ORAH-a. Nije moguće provesti nužne reforme koje ovo društvo treba, nije moguće optimizirati javnu upravu, urediti pravosuđe, nije moguće privući investicije, povući sredstva iz europskih fondova, kako bi se stvorili zapravo preduvjeti za otvaranje novih radnih mjesta, za sprječavanje odlaska mladih ljudi u inozemstvo. Evo vidimo da je zaustavljena i kurikularna reforma, zdravstvo očito neće biti dostupno svima pod jednakim uvjetima, a o mirovinama i mirovinskom sustavu da ne govori. Zastupnici ORAH-a se nadaju da će na sljedećim parlamentarnim izborima građani njima dati svoje glasove. Još na prethodnim parlamentarnim izborima ponudila je programska rješenja. Dakle, izradili smo mnoštvo sektorskih politika u kojima smo definirali rješavanje ovih problema. Mislimo da je programska osnova jedini način kako možemo izaći iz ove, ajmo je nazvat, parlamentarne krize, jer jedini način na koji bi se trebale parlamentarne stranke okupljati, dogovarati i preslagivati bi trebali biti programi. Odluku o datumu održavanja izbora donosi predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović, koja je nakon prošlotjednih konzultacija s predstavnicima parlamentarnih stranaka kazala kako su gotovo sve stranke suglasne da se izbori održe početkom rujna. Tada će i ORAH dobiti novu priliku. U vrijeme kada se većina domaćih projekata ostvaruje sredstvima Europske unije, Trogirani traže odgovor od aktualne gradske vlasti koliko je projekata realizirano europskim novcem u njihovom gradu. Da li je grad Trogir počeo europski disati? I da li je do sada imao priliku udahnuti malo financijskog kisika iz Europe? Neki građani su me pitali, ja nisam znao odgovor. Njih zanima, ako je za koje projekte je grad dobio i u kolikom iznosu. Pročelnica Upravnog odjela za europske fondove i gospodarski razvoj Patricija Pavlov iznijela je koji su to projekti prijavljeni od 15. prosinca prošle godine do danas, no još uvijek čeka se na odgovor. Radi se o njih 13, dok je u protekloj godini povučeno tek 165.000 kuna u rujnu. Opozicija je prozvala Upravni odjel za europske fondove za neučinkovitost, jer su propustili prijaviti se za program razvoja otoka na javni poziv Ministarstva regionalnog razvoja. Drže da je to bila velika šansa za Drvenik Veliki i Mali, kojima je nužan razvoj kako se stanovništvo ne bi raselilo, te u privlačenju turista. Volimo i popularno naziva dva naša bisera Drvenike. Kasnije ćemo imati izvještaj za 2015. pa ćemo vidjeti da je 0 kuna išlo na Drvenike. Pa me sad zanima zašto se nije pripremio natječaj i zašto se nije javilo na taj natječaj. Uvjet natječaja je bio da projekt mora biti realiziran na područjima općina i gradova, mora biti lokalnog karaktera i što je najvažnije, mora biti spreman za provedbu, znači potvrda glavnog projekta, rješenje o građenju. Mora se aktivnost ta provesti u roku 2016. godine. Takvog projekta na području Drvenika Velikog i Malog nije bilo, s obzirom da ste nam vi ostavili ono što ste nam ostavili u cijelom gradu Trogiru, pa tako i na Drvenicima. A inače, na Drvenicima grad Trogir je iz vlastitih sredstava odradio neke stvari u ovoj godini. Znači, na Malom Drveniku je napravljena cesta od Luke do groblja, popločana je staza na groblju, data je pomoć oko uređenja crkve, prošireni su putevi, rasvjeta oko heliodroma, svake godine uređuju se plaže. Na Velikom Drveniku napravljen je asfalt od Luke, od 200 metara dužine, prošireni su određeni putevi itd. Ja bih volila da nam vi date izvješće koliko ste vi napravili na Drveniku Velikom i Malom, s obzirom da vam je toliko veliki značaj tih naših bisera, koji definitivno jesu biser.
Pročelnica je na koncu oporbu prozvala licemjernima potkrijepivši to podatkom da je grad pod njihovim vodstvom realizirao tek jedan projekt europskim novcem i dok traju politička prepucavanja u gradu kojeg je zaštitio UNESCO, već dvije sjednice zaredom vijeću nije pošlo za rukom da izglasa rebalans proračuna. Kočnica je to za razvoj grada jer primjerice trebalo izglasati preraspodjelu financijskih sredstava za otkup zemljišta buduće pristupne ceste za trajektnu luku na Solinama. Nacistička je Njemačka toga jutra napala Sovjetski savez u akciji kodnog naziva Operacija Barbarossa. Zbog novonastalih okolnosti pripadnici komunističke partije u Sisku našli su se u opasnosti, pa su se iz grada povukli u okolicu, najprije u selo Žabno, zatim u Brezovicu. Ondje su osnovali odred, koji je od prvih dana postojanja izvodio diverzije, osobito na željeznici. Odred je tada imao 77 boraca. Kako su u odredu većinom bili Hrvati, borili su se uglavnom na hrvatskom području, a završetak Drugog svjetskog rata doživjelo je 38 boraca. I sve vojske svijeta, ma kako one bile, nigdje u svijetu ne mogu sebi prisvajati da su stvorili državu. Državu je stvorio narod. Dok je naroda, bit će i vojske, a kad ne bude naroda, neće biti ni vojske. Prema tome, sav ovaj naš vrijednosni, ajmo reći, progres kojega smo stekli kroz Domovinski rat je u stvari što je narod dao Hrvatski. Osnutak sisačkog odreda označio je početak organizirane antifašističke borbe u Hrvatskoj, u kojoj je aktivno sudjelovalo više od 500.000 hrvatskih građana. Svake godine ga obilježavamo, svake godine se trebamo sjetiti, svake godine moramo javnosti napomenuti, mi koji smo na javnim funkcijama i svi oni koji su organizirani u udrugu antifašizma, današnji dan koji je označava jednu veliku stvar za čovječanstvo, odnosno antifašizam, borba protiv fašizma, fašizam kao ultimativno zlo čovječanstva i antifašizam kao ona suprotnost u kojem su učestvovali naravno i Hrvati i hrvatski građani i u Drugom ratu, a i u Domovinskom ratu. E sad, koji je sad naš dalji cilj? Na tim osnovama mi moramo graditi i odgajati i učiti mlade generacije. I naučiti jednom zauvijek da jednom dobivena pobjeda i ostvarena sloboda nije navijek. Za nju se treba svakodnevno zalagati kako ne bi došlo do njezine ugroze. Dakle, sloboda je ona krajnja vrijednost za svakog čovjeka koji može da osamostaljuje i da može ostvarivati svoje ciljeve i one zadaće koje su za opće dobro hrvatskog naroda. Nacifašizam, to najveće zlo čovječanstva, koje je samo u 4 godine, ako se čak i uzuzme ono ispred toga, pomeo preko 50 milijuna ljudi u svijetu, koji je napravio ogromna razaranja koja su dotad bila neviđena u povijesti. To je dan kada moramo se prisjećati tih 50-60 milijuna ljudi koji su pali kao žrtve tog zla i naprosto moramo se sjećati njih i odati im pijetet zato što su ustali za slobodu, zato što su ustali protiv svih oblika diskriminacije, zato što su ustali braniti svoju zemlju. U muzeju grada Splita obilježena je svečana proslava Dana antifašističke borbe. Mislim da su pojavni oblici fašizma vrlo različiti. U Drugom svjetskom ratu je bilo gotovo jednostavno, ali sad nije bilo tako, kasnije nije bilo toliko jednostavno. Međutim, mislim da su hrvatski narod i hrvatski građani na adekvatni način odgovorili kako u Drugom ratu, tako i u Domovinskom ratu. I mislim da se zaista svake godine toga trebamo prisjetiti. To je jedan od najsvjetlijih trenutaka u povijesti čovječanstva. Dakle, kad se žele zbaciti okovi. Mi ga moramo obilježavati upravo zato da se nikada ne zaboravi, ne zbog toga da bi prosto zadržali u sjećanju, nego da podsjećamo da se takva pošast više nikada, ali baš nikada u povijesti ne dogodi. To posebno se odnosi na mlade generacije koje moraju shvatiti da narod koji bilo koju vrstu diskriminacije čini zlo i samome sebi.
U postrojbama Narodno-oslobodilačke vojske bilo je oko 230 tisuća boraca iz Hrvatske, a na njezinu teritoriju stvorene su 52 brigade, 17 divizija i 5 od ukupno 11 korpusa. Da nije bilo toga, danas ne bi bilo ni Republike Hrvatske. Svi kontejneri za otpad uskoro će u Supetru biti čipirani. Čitačima čipova kojima se evidentiraju posude i njihovo pražnjenje te računalnom aplikacijom za pregled i administraciju podataka koje povezuju cjelokupni sustav, ubuduće će u Supetru se obavljati odvoz smeća. Naime, radi se o tome da će svako domaćinstvo tu svoju čipiranu i označenu kantu dobiti kad krene odvožnja smeća po tom sustavu. Znači, odvozit će se po određenim danima određene ulice i po utrošenoj količini smeća. Te poslove obavljat će gradsko komunalno društvo koje se nalazi u završnoj fazi reorganizacije poslovanja u sektoru gospodarenja otpadom, a pokriva naselja Mirca, Splitsku i Škrip. Pa čitav sustav došao u jednoj završnoj fazi, kante su podijeljene u Splitskoj i Škripu, kupljena je odgovarajuća oprema i kante su čipirane, podijeljene stanovništvu, tako da kroz nekih mjesec dana postupno ćemo i taj sustav početi uvoditi. Tako su primjerice privatna domaćinstva dobila na korištenje kante od 120 litara. Domaćinstva sa urbanističkim preprekama, što podrazumijeva nemogućnost prolaska komunalnog vozila neposredno uz kuću ili stambenu zgradu, dobit će spremnik od 40 litara, dok će mali poslovni korisnici i vikendaši dobiti spremnike od 40 do 240 litara, ovisno o njihovim potrebama. Sve će se kante morati ostavljati izvan kuće na površini pokraj ceste, noć prije odvoza otpada. O dinamici prikupljanja otpada građani će biti pravodobno obaviješteni. Nakon podjele kanti uklonit će se svi kontejneri sa javne površine, izuzev zelenih otoka, namijenjenih za odvojeno prikupljanje otpada. Da bi se ovaj sustav stavio u funkciju, grad Supetar je u protekle dvije godine uložio 2,6 milijuna kuna u nabavku potrebne opreme, u čemu je imao potporu Fonda za zaštitu okoliša i energetske učinkovitosti. Paralelno se u gradu radi i na projektu sanacije ilegalnog deponija Kupinovice. Pa moram priznati da to traje malo duže. Papiri su u fazi ishođenja lokacijske dozvole, napravljeno idejno rješenje, elaborati su ti potrebni dobili dozvole i evo ja očekujem kroz nekih 15 dana ishođenje lokacijske dozvole i dalje nastavak glavnog projekta. Uskoro bi se trebalo krenuti i u izgradnju reciklažnog dvorišta. Reciklažno dvorište će se naći u poslovnoj zoni Žedno-Drage gdje je isto također napravljeno idejno rješenje i evo nakon izglasavanja prostornog plana koje očekujemo da će do dana grada biti riješen, idemo također u realizaciju tog projekta. A dan grada Supetrani slave 29. ovog mjeseca kada će na poklon dobiti dugo očekivani dar, novu polivalentnu školsku sportsku dvoranu vrijednu 25 milijuna kuna koji su čekali više od dva desetljeća. Briga za termalno bolesne i umiruće za cijelo područje triju dalmatinskih županija može se dobiti samo u kninskoj bolnici. Tamo je u tu svrhu osigurano 36 kreveta koji nisu ni izbliza dovoljni stvarnim potrebama. Inicijativa za izgradnjom hospicije u Splitu već dulje vremena postoji, no nije ni blizu realizacije. No hospicije je samo dio rješenja problema zbrinjavanja umiruće bolesnih. Srednjoj Dalmaciji potreban je sveobuhvatniji način rješavanja problema, upozorava struka, a dovoljno novca jednostavno nema. Mi smo u stanju doslovno, šta se kaže, preko vikenda ima 40 do 50 dodatnih kreveta u županiji. Nažalost, postoje dva uvjeta. Jedan je da se to naravno stavi u financijske planove, što ne bi bio problem, i drugi je da to neko financira trajno. Izračun je da vam za, recimo, jedan palijativan tim HZZO daje sad već 33 tisuće kuna, a nas košta preko 130. Dakle, to je nedvojbeno razlika koju bi neko morao podnijeti. Mnogo je razloga zbog kojih nam trebaju regionalni centri za palijativnu skrb. Hrvatska je po broju stanovnika starijih od 65 godina u europskom vrhu. Ima jako puno kroničnih nezaraznih bolesti i pacijenata u termalnom stanju kroničnih bolesti ili s karcinomima kojima treba pružiti samo jedno, a to je dostojanstvena smrt i oproštaj s ovoga svijeta.
Palijativna skrb podrazumijeva uklanjanje boli i svih ostalih simptoma koje se pojave uz interdisciplinarni pristup pomoći koja obuhvaća tjelesne, psihosocijalne i duhovne aspekte te potporu članovima obitelji. Tu su ulogu u Dalmaciji dijelom preuzeli domovi za starije i nemoćne, iako to nisu obvezni. Prvi puta do sada zanimanje za pružanjem palijativne skrbi pokazao je Klinički bolnički centar Split. Prostor za smještanje jedne takve ustanove nije problem. Ali da postoje bivša rodilišta u kojima možemo to naravno prenamijeniti, to je istina, i da bi ovoj županiji itekako trebali i kronični kreveti, da je bolnica spremna po prvi put, bar na nivou rukovodstva, osigurati liječnike, jer nije vam dovoljno napraviti krevete, nego mora neko i dolaziti, mi nemamo takav sastav kadra. Dakle, postoji namjera, radimo trajno na tome, ali uvijek ostaje problem HZZO-a i komunikacije s njim. Splitsko-dalmatinska županija je učinila sve što je država od nje tražila kako bi se otvorila ustanova koja će skrbiti o umirućima. No prvo su dobili odbijenicu, a potom je uslijedila i šutnja administracije. Razmišljalo se o mobilnim timovima, no ni za njih dovoljno novca nema. Ovo nije samo dalmatinski problem. Rijetke su županije i gradovi u Hrvatskoj koji ga sustavno rješavaju. U nekoliko županija postoje, u Rijeci to dofinancira grad, u stvari od njega i počelo. U Istri su sklopili ugovor i županija pokriva razliku. Ali treba svi biti svjesni da, ali sad smo, to su dvije teme naravno, jedno su mobilni timovi, drugo je stacionarni dio. Ja moram priznati da mene više interesira ovaj stacionarni, jer je to šteta da toliko prostora propada, ali u jednom i drugom slučaju treba se znati da HZZO nije i neće vjerojatno biti spreman snositi pravi trošak. Zakonski okvir za razvoj palijativne skrbi kao ravnopravnog čimbenika zdravstvene zaštite u Republici Hrvatskoj stvoren je još 2003. godine. Zakonom o zdravstvenoj zaštiti, no implementacija je nikakva. Prema preporukama Svjetske zdravstvene organizacije, palijativnu skrb bi trebalo uključiti u sve razine zdravstvene zaštite. Palijativna skrb obuhvaća sve dobne skupine, uključujući i djecu. Hidroenergetski sustav rijeke Cetine obuhvaća hidroelektranu Peruča, hidroelektranu Orlovac, crpnu stanicu Buško Blato, hidroelektranu Đale, hidroelektranu Zakučac i hidroelektranu Kraljevac. Od izvora do ulaska u kanjon ispod Trilja, uz Cetinu je nekoliko polja, redom Paško polje, Cetinsko polje, Vrličko polje, Koljansko i Ribaričko polje, zatim Hvatačko polje, Sinjsko polje koje je najveće, unutar kojeg je Grapsko polje. Samo nakon ovih nabrajanja nije potrebno više napominjati koliko je bogatstvo rijeka Cetina u Dalmatinskoj Zagori. Otprilike smo negdje oko 50% vodnog vala spremili u spremnike vode. 50% se ne može spremiti. Takav je režim rada postojećih hidroelektrana. Njihova snaga je negdje oko 880 MW i proizvodnje je oko 2,3 TWh električne energije. Naravno, taj sliv sa mogućnostima dogradnje, posebno rezerve električne snage kroz reverzibilne crpne hidroelektrane, nije još rekao svoju ni prvu riječ o dijelu tog kapaciteta, a naravno bez tog kapaciteta nije moguće ozbiljnije razgovarati o potencijalu vjetra i sunca, jer su to nepredvidivi izvori energije, odnosno oni koji se ne mogu planirati. Sadašnje stanje i redefiniranje postojećih rješenja bio je cilj ove sjednice. Želimo postići to da dograđujemo sustav koji je projektiran i planiran od 1950. do 1970. i ono što je danas izgrađeno. To ćemo danas pokazati u ovoj prezentaciji. Dakle, dodat ćemo rješenja proizvodnje koja nisu bila tada sagledana. Oni su dobrim dijelom iskorištene, no međutim kao i sve nedovoljno dobro. Vodni potencijal Cetine je jedan od većih u Hrvatskoj. On iznosi, mislim, preko 20 ili 30% energije svih vodnih potencijala, a ono u čemu će još dovoljno nisu iskorišteni potencijali su potencijali sunca i vjetra pored vode kojeg imamo dijelom iskorišteno. Najveći potencijal obnovljive energije, dakle, u našoj županiji osim sunca i vjetra je i sliv rijeke Cetine. Zapravo, rijeka Cetina je energetski najznačajniji hidropotencijal u državi i mi smo zapravo osmislili ovaj projekt, dakle, dodatnog korištenja
hidropotencijala rijeke Cetine, a na taj način mi smo zapravo dakle riješili i pitanje odvodnje i navodnjavanja u Sinjskom polju i u drugim krškim poljima, Hrvatačkom i Vrličkom polju, i poboljšali zapravo mogućnost i poljoprivredne proizvodnje. Naravno, boljom regulacijom voda u slivu rijeke Cetine, a treba napomenuti da je taj sliv rijeke Cetine zapravo 2/3 sliva su u Bosni i Hercegovini, 1/3 je u Hrvatskoj, bi se poboljšao i hidropotencijali postojećih elektrana u slivu rijeke Cetine. Izgradnjom nove zamišljene reverzibilne hidroelektrane zapravo napravili smo to da bi rijeka Cetina zapravo duplo povećala svoj hidropotencijal u odnosu na postojeće stanje. Predstavljanje projekta bilo je namijenjeno članicama strukovnih grupacija, građevinskom sektoru, predstavnicima lokalne i regionalne samouprave, institucijama te svim ostalim zainteresiranima. Projekt je u fazi pripreme idejnog rješenja i nakon toga dakle pristupit će se pripremi dokumentacije za financiranje te dokumentacije u prvoj fazi, a nakon toga naravno i kandidiranje za sredstva iz EU fondova zapravo za cijeli projekt. I koliko bi još to trebalo trajati? Pazite, projekt je od takvog značaja zapravo da je on, to je projekt koji, ja bih rekao, da sve ide svojim tijekom, dakle od danas pa do realizacije tog projekta, dakle treba sigurno proteći između 5 i 10 godina. Iako se većina projekata takve prirode mogu realizirati kroz desetljeće u najkraćem mogućem roku, svakako je hvale vrijedan, a to će, nadamo se, prepoznati Evropska unija, od koje se očekuje sufinanciranje projekta u velikom postotku. Od 9. svibnja Splitski prekršajni sud ima novog predsjednika, čije imenovanje je posjetom sudu podržao splitski gradonačelnik. Ja kao predsjednik u ovom sudu želim biti predsjednik svim zaposlenicima ovoga suda. Ne želim izdići svoj ego iznad zaposlenika, već biti kako u službi svojim zaposlenicima ovdje, a tako i u općem interesu kojega želim isturiti iznad svog privatnog interesa. Moj običaj inače bio da i na početku mandata i u toku mandata sam posjećivao sve značajne institucije kako grada i tako županije, a naravno i Republike Hrvatske. Protokolarni posjet, kavica i ništa drugo. Grljušić je zadovoljan zatečenim stanjem u sudu, te će nastaviti praksu svog prethodnika kroz suradnju sa zaposlenim stručnim kadrom. Sud u svojem sudovanju obnaša svoju službu na nivou, ažuran je, nema u tome pravcu nikakvih posrnulosti putem 10 stalnih službi koji zapošljavaju 164 čovjeka, od kojih su 38 sudaca i 12 sudačkih savjetnika, od kojih su 9 sudački savjetnici i 3 viši sudački savjetnici. Baldazar je uz Grljušićevo imenovanje prokomentirao još jedno, i to inicijativu za imenovanjem splitskih ulica i trgova koje bi imenom sjećale Splićane na antifašističku prošlost grada. Ta inicijativa već postoji već duže vremena. Različite su kombinacije bile, dio ulice, jedna ulica, jedan trg i tako dalje. Njihovo je legitimno pravo da podnesu zahtjev, što se mene tiče, ja ću ga podržati, kao što sam podržao i prvi, i drugi, i treći put sam podržao to. Konkretno se radi o ovom trgu gdje se sad nalazimo, dakle ispred same zgrade županije, gdje se nalazi spomenik žrtvama fašističkog terora, odnosno logorašima fašističkog terora. Ja to podržavam, međutim na vijećnicima. Ja mislim da su se vijećnici dobrim dijelom razumjeli. Zaista nije bilo nikakvog razloga da poginuli splitski mladići ne dobiju svoju ulicu, koji su, odnosno svoj, u ovom slučaju park, kojega su davno imali. Je li se o toj temi diskutiralo tijekom susreta gradonačelnika i predsjednika, možemo samo pretpostavljati, jer se po uručenju poklona susret odvio iza zatvorenih vrata. I županijski i gradski čelnici složni su u jednom. Spomen na 25. lipnja 1991. godine, kada je Hrvatski sabor donio ustavnu odluku o samostalnosti i suverenosti Republike Hrvatske, proglašavajući Republiku Hrvatsku samostalnom i neovisnom državom, važan je datum u novijoj hrvatskoj povijesti.
Možda će netko kazati kako današnja svečarska prigoda nije prilika za komentar svakodnevice, ali sa žaljenjem moram konstatirati kako smo i danas suočeni s neprikrivenim oblicima agresije na državnost, kazao je ovom prigodom splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja. Podsjećam da su još nerazjašnjeni i neistraženi opasni igrokazi s zločinačkim crvenim crtanjem, odnosno crtanje svastike tog zločinačkog simbola nacifašizma na Poljudu i huliganski, rekao bi teroristički udar na nacionalnu nogometnu reprezentaciju na Evropskom prvenstvu u Francuskoj, još jedan udar na same temelje hrvatske državnosti. Naši nogometni zabranici nam mogu biti uzor zajedništva i nesebičnog zalaganja, što je preduvjet postizanja vrhunskih rezultata. Na putu k boljem životu predstoje nam ozbiljni izazovi. Umjesto da se posvetimo definiranju ciljeva, iscrpljujemo se nepotrebnim podjelama u društvu. A svjesni smo da samo ozbiljan i odgovoran dijalog može omogućiti potrebno jedinstvo u donošenju i provedbi strateških smjernica u izgradnji moderne države. I splitski gradonačelnik Ivo Baldazar složan je kako samo jedinstveni možemo braniti nacionalne interese. Dali smo sebe i žrtvovali smo svoju djecu za nešto što nismo željeli. Svi znamo da ovo što živimo danas nije to za što su ginuli hrvatski branitelji, poručio je gradonačelnik Baldazar. Niko od nas nije zadovoljan ovome o čemu danas živimo i ne treba se iza toga skrivati. Onda smo imali jednostavnog neprijatelja, a danas smo sami sebi neprijatelji. I nikako da pređemo preko tih ideoloških razlika koje nas vuku prema dnu, koje nas uništavaju. Dio nacije se opredijelio za lijevu stranu, dio za desnu stranu, a većina nacije u sredini, pa ih lijeva i desna strana, ako ovni na brvno, pa se nalaze u sredini. Mislim da je vrijeme da se vratimo na početke stvaranja domovine, kad nije bilo ideologije, kad je ideologija bila samo jedna, a to je zajednički cilj stvaranje Republike Hrvatske, da se sve skupa zanemari i da svi jednako kažemo jedini iznad, cilj iznad toga je Republika Hrvatska. Svi koji to ne naprave trebaju biti kažnjeni na sljedećim izborima. Predsjednik gradskog vijeća Boris Čurković poručio je kako smo danas suočeni s nekoliko unutarnjih neprijatelja. Nažalost, danas je Hrvatska suočena sa nekoliko neprijatelja. Oni su podmukli, surovi, bezdušni i uopće ih nije briga tko u Hrvatskoj je koje nacionalnosti, vjere, ideologije. Radi se o bijeloj kugi, danas je svake godine u Hrvatskoj sve manje. Radi se o tome da jedan dobar dio hrvatskog društva živi u oskudici, a jedan dio je bome i siromašan. To su naši zajednički neprijatelji, bez obzira kojoj stranci pripadali ili koju politiku i ideologiju zastupali, svi se moramo zajedno uhvatiti u koštac s ovim neprijateljem, kazao je Čurković.